Evo, Hrvatski gimnastički savez u suradnji sa izvršnim organizatorom gimnastičkim klubom Osijek Žito još jednom na najbolji mogući način najavili su Dobro World Cup, svjetski kup u gimnastici koji se po 15. put održava u Osijeku. Najduža špaga je jedan lijepi projekt koji je gimnastički klub Osijek Žito pokrenuo u sklopu najave svjetskog kupa. Projekt koji u 7 gradova Republike Hrvatske, Zagreb, Split, Rijeka, Dubrovnik, Osijek, Zadar i Čakovec, okuplja na stotine djece koje zajednički rade gimnastičku špagu, najdužu gimnastičku špagu, i na taj način najavljujemo svjetski kup koji nam se od ove godine održava 6. i 7. travnja u Osijeku u dvorani Gradski vrt. I ovim putem ispred Hrvatskog gimnastičkog saveza pozivam sve ljubitelje gimnastike i ljubitelje sporta da dođu, podrže naše reprezentativce koji će predvoditi Tin Srbić, tim koji se kvalificirao na Olimpijske igre, testirat će formu kao i svi naši ostali gimnastičari i gimnastičarke i naravno mnogobrojni olimpijci i svjetski medaljaši iz cijeloga svijeta. Tako da pozivam sve da dođete u Osijek na svjetski kup 6. i 7. travnja od 15 sati.